Dobar dan, evo nas pred osnovnom školom Vodice na našem školskom dvorištu. Organizirali smo prvi školski buvljak. Imamo jednu 30 prodavača koji su tu došli, izložili dječju odjeću, obuću, razne sportske, školske potrepštine, rekvizite itd. Ponuda je stvarno raznovrsna. Prodaja ide dobro, međusobno su kupili i razmijenili neke proizvode. Evo, očekujemo i prvi kupci nam dolaze i nadamo se da ovo nije prvi školski buvljak, da će to postati jedna tradicija. Znači, osnovni cilj našeg projekta školski buvljak je razmjena proizvoda i kupnja odjevnih i školskih rekvizita, sportskih, sve ono što djeca vrlo brzo prerastu. Znači, kupnja po nekim povoljnim cijenama, samim time smanjenje gomilanja otpada, smanjenje ekološkog otiska svakog pojedinca, a automatski onda i lokalne i šire zajednice. Ja sam toliko ne znam.